Prošlotjednu reportažu o ljepotama Zadra nastavljamo i u ovoj epizodi. Naime, Lana Pavić doznala je više o povijesti razvoja sustava gradske fortifikacije i njegove veze sa suvremenim butik hotelijerstvom. Kada je 2017. UNESCO-ov odbor za svjetsku baštinu obrambeni sustav Republike Venecije od 15. do 17. stoljeća uvrstio na popis svjetske baštine transnacionalnog kulturnog dobra, bila je to odlična vijest za čak tri države. Naime, i Hrvatska i Crna Gora i Italija imale su svoje gradove predstavnike obuhvaćene ovim činom, pa je tako veliko priznanje došlo u Zadar. Time je oživljen interes za njegov fortifikacijski sustav, laički rečeno bedeme, a time i dio grada koji je dugo bio nepravedno zanemaren. Rehabilitacijom fortifikacijskog sustava, nazovimo to tako, zapravo prikazuje fortifikacijski sustav kao opnu, kao školjku koja čuva biser Svetog Donata, Svete Marije, katedrale, znači čuva biser povijesne jezgre zgrada. Oni su recimo par excellence korzona UNESCO kulturnog dobra, a cijeli poluotok je takozvana buffer zona ili zaštitna zona. Svako ko dođe u Zadar vidit će neki znak UNESCO-a, neće samo šetati po bedima. Posjetit će i katedralu, i Zadarski forum, i Svetu Mariju, i Svetog Krševana, i Svetog Franu, i sve drugo šta, Zadarsku rivu, koja je došla kao substitut bedemima koji su s te morske strane srušeni, jer je zadarski gradonačelnik tražio dozvolu od Bečke, Austro-Ugarske uprave, ili da sruši bedeme, da ljudima malo otvori grad. Jel? E, i onda, to je bila naravno šteta. E, ali sada je zapravo to najljepši dio Zadra. Profesor Domjan kao neumorni čuvar i zaštitnik naše baštine svjedoči kako su upravo venecijanske zidine u Zadru podsjetnik na nevjerojatan splet povijesnih okolnosti koje mogu sasvim promijeniti početnu namjenu pojedinog zdanja. Dogodilo se nešto što je vrlo zanimljivo, da nešto što je par excellence ratna, materijalno dobro ratno, naprosto služi ratnim prilikama i neprilikama, postalo zapravo kulturno dobro, koje kao kulturno dobro, a ne više kao simbol rata, povezuje narode, naravno u gotovoj ideji i danas suvremene Europske unije. Da ovaj prostor danas uistinu povezuje ljude i narode, pokazuje i objekt kojim smo se za ovog dolaska u Zadar posebno posvetili. Riječ je o Heritage hotelu nastalom 2008. Hotel se nalazi u sklopu velike moćne utvrde koja se naziva Kaštel venecijanske iz prve polovine 15. stoljeća. Kad Venecija kupuje cijelu Dalmaciju, pa onda naravno i Zadar, i organizira taj kaštel u kontekstu očuvanja grada od mogućih ataka, ali i od samih građana, da pače odvojiši ga od grada sa velikim dubokim jarkom, kroz koji prolazi naravno more, a koji se poslije iskoristio za još jednu zanimljivu temu u kojem udruženju još trajemo, a to je Trg tri bunara sa tri bunarske krune 17. stoljeća, a onda sve skupo bude opasano, zato se i zove bastion, bastionom kaštela. Bastion nastaje u drugoj polovici 16. stoljeća kao dio ovog UNESCO-ovog zaštićenog fortifikacijskog sustava. Pa evo, ovdje nama iza leđa je zapravo taj polubastion, takozvani mezzo baluardo, sa tim karakterističnim tenjalama, klještima koji su zapravo bili inovacija fortifikacijskog sustava venecijanskog i globalno 16. stoljeća. Vlasnik je kupio postojeću zgradu u kojoj je bio jedan samački hotel za bagatove radnike u to vrijeme. I došlo je do pitanja kakav hotel napraviti na ovoj lokaciji, pogotovo jedna odgovornost obzirom na spomeničku baštinu. A još jedna odgovornost koju smo imali možda je bilo što od rata pa do tog vremena, do 2008. godine, u staroj gradskoj jezgri nije bio nikakav hotel. Svi su se ugasili i mi smo bili praktički jedna vijest da se nakon toliko dugog broja godina se otvorio jedan butik hotel. Da je baština uistinu ono od čega ovdje sve polazi, dokazuje i pogled na hodnike i sobe hotela. Sa gospodinom Stipom Suračem, našim poznatim fotografom, napravili
jedan serijal svih detalja grada Zadra koje smo stavili kroz sobe, kroz hodnike sa namjerom da naši gosti kad uđu u hotel da praktički nekako već počinju upoznavati grad Zadar u koji su došli. Kako bi mogli kasnije možda u stvarnosti i vidjeti te građevine koje su vidjeli prvo na fotografijama. Osim poticaja za upoznavanje s povijesnim znamenitostima, ovaj hotel svoje goste potaknut će i na otkrivanje lokalne kuhinje. Za to je zadužen dvojac kojeg spaja iskustvo i mladost. Dobitna je to kombinacija, pa su kvalitete restorana smještenog u nekadašnjem kaštelu prepoznali svjetski gastronomski vodiči poput Michelina ili Gomioa. Priča mikrosezonalnosti prije svega, znači i mikrolokacije na kojoj se nalazi sam restoran, dovodi do toga da ovdje možete naći prekrasan crni tartuf, znači iz zadarskog zaleđa koji ima matak, pa zubaca evo kojeg ćete sada probati i kojeg ćete vidjeti, znači ono nemre svježije od toga, do zelenjave iz znači ravnih kotara i di ćeš bolje od toga. Danas smo pripremili jedan seviće od brancina, jadranskog svježeg našeg. Njega smo marinirali u šipku i mandarinama. I također smo pripremili za glavno jelo zubaca. Imali smo jednog prekrasnog zubaca od 10 kila kojeg smo filetirali i napravili steak od njega. I za prilog smo stavili jedan pire od špinata. Uvjerili smo se da su sve namirnice lokalne, no ipak nas je zanimalo više o tome kako se seviče, specijalitet latinsko-američke kuhinje, našao na meniju zadarskog restorana. Priča fuzije, to je ono što je ključno i bitno. Znači, jedan od šefova, evo, s kojim smo isto radili i ja i Ivan, i koji nam je spremao ova predivna jela, znači Bruno Cesar Lizundi Wagner, peruanac popularno zvan, i tako je seviče završio na meniju našeg jelovnika, a velim, što se tiče apsolutno svega ostaloga što se dolazi, gledamo da znači, napravimo onaj izvorni okus, znači ono što se sjećaš nona što ti je radila, taj okus da ti ostane na nepcu, a kako će izgledat, to je znači, detalj upravo kroz pasiranja, kroz znači, bilo kakve drugačije ekspresije koje će se dogoditi na tanjuru. Oduševljeni novim pogledima na lokalne namirnice, pozdravili smo se sa Zadrom, zadovoljni svim onim što smo za ovog posjeta naučili. Kada budete u prilici, i vi se uputite u ovaj predivan grad. Njegova povijest, ljepota i suvremeni šarm učinit će da mu se, baš kao i mi, stalno ponovo vraćate.